Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večeras s nama, evo što donosimo u nastavku. Gotovo 300 novo zaraženih u posljednja dva dana u Virovitičko-podravskoj županiji. Čak 65% testiranih pozitivno je na koronavirus. Pune se i bolnički kapaciteti, 55 COVID pacijenata je hospitalizirano. Pozitivna priča. Bavi se ratarstvom i uzgaja crne slavonske svinje. Mladi poljoprivrednik Robert Horvat iz Noskovaca dokazuje da u poljoprivredi ima budućnosti. Uspješni književnik, znanstvenik, sportaš i virovitički zet. Virovitičkoj publici u sklopu manifestacije Mjesec hrvatske knjige predstavio se autor nagrađivanih romana Crna mati zemla i Ciganin ali najljepši, Kristijan Novak. Epidemiološka situacija i dalje je loša. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je od zaraze koronavirusom ili s njom umrlo 65 osoba, a zabilježena su 2234 nova slučaja zaraze. Broj novo zaraženih dolazi na 5626 testiranja koja su jučer obavljena u Hrvatskoj, no s obzirom da je bio neradni dan, obavljeno je manje testiranja nego inače, pa i broj novo zaraženih manji. U bolnici se nalazi 2539 osoba oboljelih od COVID-a, a 327 ih je na respiratoru. U posljednja dva dana u Virovitičko-podravskoj županiji zabilježeno je 298 novih slučajeva zaraze među 469 testiranih. Udio pozitivnih na koronavirus među testiranima je čak 64%. Dvije su žene, 57. i 36. godište, umrle od posljedica zaraze u posljednjih 48 sati, a raste i broj hospitaliziranih COVID pacijenata. U općoj bolnici Virovitica trenutno ih je 51, a još ih je 4 u osječkom KBC-u. Na bolničkom liječenju u posljednja dva dana ostalo je čak 16 pacijenata. U povodu obilježavanja Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, Udruga maratonaca Virovitičko-podravske županije Glasnici istine po treći je put organizirala ultramaraton pod nazivom Glasnici istine za Vukovar. Na 170 km dugoj dionici trčalo je 15 članova udruge, a pridružili su im se i virovitički rekreativci. Na prvoj dionici od Virovitice do Slatine priključio im se i Virovitičko-podravski župan Igor Andrović. Trčali su cijelu noć, u Vukovar su stigli jučer u prijepodnevnim satima. Trčimo, znači, od Virovitice do Vukovara 170 km. Trčat ćemo na štafetni način, takozvani, mijenjat ćemo se na svaki 5 km. Trčimo dionicom Virovitica, Slatina, Našice, Čepin, Laslovo, Nuštar, Bogdanovci, malte ne kroz sva ta mjesta heroje Domovinskog rata i odat ćemo počast na mjestima kroz koja budemo prolazili. Na ovaj način, zajedno sa Glasnicima istine, ukazujemo na žrtve Vukovara, na svemu onome što se desilo u Vukovaru. Prisjećamo se, evo, teških 30 godina života u Vukovaru, ali prije svega onoga što se desilo prije 30 godina u Vukovaru, velikih broj žrtava, protjerivanje hrvatskog stanovništva iz Vukovara i na ovaj način, evo, želimo u neku najmanju ruku dati doprinos svim tim žrtvama i svemu onome što je Vukovar proživljavao svih tih godina. Od bavljenja poljoprivredom mnogi posljednjih godina odustaju, a rijetki su mladi ljudi koji se odlučuju za taj kruh sa sedam kora. Zato uvijek s veseljem predstavljamo mlade poljoprivrednike koji u tom poslu vide svoju budućnost. 21 mu je godina i ima svoje obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo. Zajedno s Pakom uzgaja crne slavonske svinje i obrađuje 20 hektara zemlje. Ljubav prema domaćim životinjama i poljoprivredi još u ranom djetinjstvu sadio mu je pokojni djed. I to je, ponosno kaže Robert Horvat, ono čime se cijeloga života želi baviti. Na njegovom imanju u Noskovcima posjetila ga je i naša ekipa. Evo priče. Sedam prasa čaju sisa. I sad ja želim ove
Za crnu slavonsku svinju prvi je puta čuo na satu stočarstva u srednjoj školi i već je tada tu autohtonu pasminu zamišljao na svom imanju. Nekoliko godina kasnije želja mu se ostvarila. Svidjela mi se kao životinja zato što ne traži puno nekog, nešto specijalno stanište može biti, preživlja u biti vani. Što više da bude kao šuma, na primjer, njoj je bolje da može vani tražiti svoje minerale, kopanjem i sve to. I nije zahtjevna. Ljubav prema domaćim životinjama i poljoprivredi usadio mu je pokojni djed, čija je posljednja želja bila unuku prepisati imanje kada postane punoljetan. Nekoliko mjeseci kasnije to se i ostvarilo. Iako je početno znanje stekao prilikom obrazovanja, u pokretanju posla pomogla mu je baka Slavica, s kojom Robert danas i živi. Za početak kupio sam 5 krmača, jednog nerasta, a naravno svaka se oprasila, a ovoga planiram nešto i proširiti ako bude bilo, ako budemo mogli, na primjer, ako se dobije nešto zemlje od općine i to, jer s ovom površinom teško da se može. Volio bih proširiti, ima još tamo prostora za pašnjak, ali ako dobijemo zemlje nešto da mogu, jel, hranu budem morao kupovati, normalno neisplativo je to, nema mogućnosti. U svom vlasništvu ima 20 hektara poljoprivrednih površina na kojima uzgaja žitarice. Kukuruz, pšenica, ječam sad najviše zbog njih zato što je dosta za prehranu dobar. I kukuruz ostavljam u klipu za njih i nešto u zrnu, na primjer. I donekle nešto malo soje sam počeo prošle godine sijati i suncokreta. Baka Slavica, ističe Robert, desna mu je ruka i pomaže u svim poslovima. Miševi! Miševi! I jako se lijepo slažemo, jako lijepo. Ja njemu obilazim njive, pregledam di šta ima, kako treba, di šta treba, onda mu kažem, srce, to je tu tako i tak da. Onda on zna, jer kad negdje radi, ne može obići sve. A ja na biciklin i sa užitkom projdem sve polje, da ja vidim kako je u polju, kako je čija njiva, kako je naša njiva i tako. Ne bi mijenio za ništa, jer jako mi pomaže. Sve ovo sam preuzeo, mislim, ona je od dede, a naravno ona je meni prepustila sve. Ali tu bitno moja obitelj, tata i mama su mi najviše pomogli. Znači, pri kupovini ovoga, mehanizacije i svega, zemljišta smo nešto proširili. Znači, svi su mi tu pomogli. Proizvodnja je rizik, a kakva će biti godina, kaže Robert, možemo samo pretpostaviti. No ipak vjeruje bolje sutra i zbog toga ne planira napustiti svoje Noskovce. Pred njim je još puno poljoprivrednih godina, a zahvaljujući podršci najbližih čini se i puno uspjeha. U nizu događanja u sklopu manifestacije Mjesec hrvatske knjige, Virovitičani su u proteklog tjedna u gradskoj knjižnici i čitaonici imali priliku upoznati nagrađivanog književnika, znanstvenika, nekadašnjeg sportaša, ali i virovitičkog zeta, Kristijana Novaka. Njegovi romani Črna mati zemla i Ciganin, ali najljepši, osvojili su književnu kritiku i publiku, a njihove kazališne i filmske adaptacije još osvajaju nagrade u zemlji i susjedstvu. Među ostalim, Novak je na susretu otkrio da su dijelovi obje knjige nastali upravo u Virovitici. Iako u Viroviticu dolazi vrlo često, prvi put ovdje predstavlja svoj rad. Kristijan Novak nagrađivan je književnik, znanstvenik, jezikoslovac. U biografiji se izdvajaju i njegovi sportski uspjesi koje je ostvario kao hrvatski reprezentativac u karateu, no on je i virovitički zet. Ipak javnosti je najpoznatiji kao autor romana Črna mati zemla i Ciganin, ali najljepši, koji je proglašen i najčitanijom knjigom desetljeća. Nisam očekivao da će se to dogoditi. Jedino što mi je bilo stalo u trenutku kad sam radio na Črnoj mati zemlji je ispisati tu priču za koju sam znao da je bitna i da je, ako je meni bitna, onda je vrlo vjerojatno bitna još nekom. I ako to učinim dobro, iako probam priču ne uništiti svojim blesavim pisanjem, ako probam učiniti pisanje boljim da bi priča bolje izašla, da ću time uslugu napraviti ne samo sebi nego i nekima drugima. Ispalo da je tako. Pa Ciganin i gotovo desetljeće nakon izdavanja bilježi nove uspjehe.
Knjiga se još i dan danas i čita i posuđuje i prodaje i u pripremi je i sad i bugarsko izdanje i makedonsko izašlo nedavno i tako dalje. Tako da ono, priča samo raste, a sad je već prošlo koliko 8 godina od izdavanja. Novakov književni talent prepoznao je jedan od njegovih najvećih kritičara, urednik njegovih romana Kruno Lokotar. I sam je u Virovitici predstavio Novakovo stvaralaštvo. Danas, da ja nisam ni ovih 50 kartica pokratio na Ciganinu, to bi bio malo slabi roman, ali to ne bi niko primijetio. Ja mu danas trebam više kao prijatelj i netko tko će možda brinuti malo oko marketinga i tih stvari, negoli urednik, jer mislim da je on toliko već zreo autor da mu urednik dolazi više kao psihološka pomoć, a manje kao literarna. Ja jednostavno želim pripovijedati, izbaciti dobru priču, iako je dobra, biti zadovoljan s time što da se priča o tome i da sad svi imamo novu temu za razgovor, a ako bude loše da se zaboravi, ne? U svojim je romanima kajkavskom dijalektu dao važnost kakvu, kako smatra, i zaslužuje i učinio ga prihvatljivim u svim dijelovima Hrvatske, ali i regije. Susret u Virovitičkoj gradskoj knjižnici i čitaonici Novakove je čitatelje oduševio. Mogu reći da sam puno naučila u ovih sat vremena. Nisam ga još čitala, ali namjeravam. I jako mi je drago zato što je on suprug osobe koju ja poznam, Mirna Šenjuk, koja se bavila dugo godina karateom, kao i moj sin jedno vrijeme, i tako smo se družili, upoznali. Evo, to mi je bila zapravo danas iznenađujuća informacija, nisam prije znala. Meni je to nespojivo. Odakle taj mrak u njemu? Evo, jedan sportaš, jedan, ali valjda to negdje nosimo. Svatko u sebi, naglašava Novak, nosi neki tamni i svijetli dio. Njemu se trenutno, kaže, pišu mračne priče. Nakon suradnje na scenariju za filmsku ekranizaciju Ciganina, koja je svjetlo dana ugledala prošle godine, radi i na novom rukopisu. Jedan sam sinopsis za novi roman predao sad na Ministarstvo kulture, koje raspisuje godišnje nekakve potpore knjižnom stvaralaštvu, pa čekam rezultate toga. I radim još na jednoj priči koja bi mogla biti ili novela ili dulji roman. Ali budući da radim diskontinuirano, ne mogu uopće procijeniti kad bi to moglo biti gotovo ili vani, ili hoće li to biti uopće dobro. Jel? Tako da treba se prepustiti procesu i vjerovati u najbolje. Najboljem se nadaju i ništa drugo niti ne očekuju i svi Novakovi čitatelji. Sa lokalnim, s globalnim, sa... Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. U većini krajeva sutra će biti pretežno sunčano. U noći i ujutro mjestimice će biti magle ili niskih oblaka, osobito u unutrašnjosti, a moguće su i u zapadnu obalu Istre. Vjetar većinom slab, na istoku i na Jadranu do umjeren sjeverozapadni. Još u noći i ujutro duž obale puhaće slaba do umjerena bura. Najniža jutarnja temperatura zraka bit će od minus 2 do 3, na Jadranu od 8 do 12. Najviša dnevna između 9 i 13, a na Jadranu i u unutrašnjosti Dalmacije od 15 do 19 Celzijevih stupnjeva. Uz stabilne atmosferske uvjete na području cijele zemlje, biometeorološke će prilike biti povoljne. Mjestimična magla u unutrašnjosti zemlje može pojačati tegobe kroničnih plućnih bolesnika, no pretežno sunčano vrijeme u većini krajeva pozitivno će utjecati na raspoloženje i zdravstveno stanje i meteoropata i kroničnih bolesnika. U nedjelju će prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda biti djelomice ili pretežno sunčano, u unutrašnjosti prije podne mjestimice s maglom. U ponedjeljak i utorak bit će promjenjivo i pretežno oblačno, povremeno s kišom, na Jadranu i pljuskovima s grmljavinom, a u noći na utorak i utorak prije podne u Lici i Gorskom kotaru mjestimice može biti susnježice i snijega. U nedjelju će puhati mjestimice umjereno jugo i jugozapadnjak. U ponedjeljak i utorak na kopnu slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Na kopnu je u ponedjeljak i utorak izgledna niža dnevna temperatura zraka.
I bilo je to sve za danas. Gotov je Dnevnik. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Vikend je pred nama, pa smo ponovno zajedno u ponedjeljak. Do tada, lijep pozdrav!